Dobrodošli na kanal Bijeli dvori. Sva ubojstva hrvatske mafije. Niko Mijoć ubijen je u listopadu 1991. godine iz pištolja u noći kada je otkriven spomenik Banu Jelačiću. Likvidiran je ispred kafića Kasandra u Zagrebu, a za ubojstvo se sumnjičilo Zorana Petrovića zvanog Ivica, a za poticanje na ubojstvo se teretilo Miljenka Žaju Krojfa, koji je s Mijoćem svojevremeno držao pizzeriju Cosa Nostra u Trnovčici. Navodno su imali nesuglasice, ni Ivici, ni Krojfu nije ništa dokazano. Mato Šabić, zvani Šaban, ubijen je Rafalom iz automatske puške u ožujku 1992. godine ispred osječkog kafića Kiwi, dok je ulazio u svoj Mercedes. Bio je predratni kriminalac i ratni heroj obrane osječkog naselja Jug 2. Navodno je njegovo ubojstvo bilo i politički obojeno jer je previše znao o švercu i preprodaji oružja koje je bilo namijenjeno obrani Vukovara. Ne zna se tko ga je ubio. Damir Kovačić Šerif izrešetan je u veljači 1993. godine pred svojom kućom na zagrebačkom Rudešu. Ubojica nije nikada pronađen, a sumnjalo se da ga je ubio Mija Tvrdoljak, ali da iza toga ubojstva stajao Veljko Sliško. Pričalo se da je likvidiran jer je ispred diska klub Sokol, gdje je radio kao redar, pucao u Sliška, koji ga se potom riješio preko Vrdoljaka. Mladen Šiškić smaknut je u rujnu 1995. godine hicem i snajpera ispred svoje kuće u Zagrebačkoj Dubravi. Šiškić je bio desna ruka i prijatelj Vijeke Sliška. U zagrebačkom podzemlju govorilo se da su ga ubili pripadnici frankfurtskog podzemlja kao upozorenje Slišku. Ubojstvo nije razriješeno. Ivana Mirka Krpelnika, zvano Krpa, u veljači 1997. godine, nakon svađe oko novca od preprodaje automobila, ubio je Zdravko Šiškić, brat ubijenog Mladena. Ubojstvo se dogodilo u Dubravi, a Šiškić se sam javio policiji. Krpelnik je na putu do bolnice umro na rukama svoga prijatelja Ivana Šakote, a Šiškić je osuđen na 10 godina. Krpa je svojevremeno pokušao ukrasti i Mercedes tadašnjega ministra gospodarstva Davora Šterna. Ivan Šakota likvidiran je u lipnju 1997. godine ispred zagrebačkog kafića Kvak. Smaknut je precizni hicem i snajpera. Očito je da se radilo o profesionalcu koji je Šakotu uspio ubiti unatoč tome što je na sebi imao pancirku. S njim je tada u društvu bio Šejpin Tači. U Frankfurtu je Šakota navodno ubio jednog redara, a sudjelovao je u pucnjavi u opatijskom kafiću Kapitano, u kojoj su teško ranjeni redari tri gosta. U toj gužvi sudjelovao je i Damir Čeba Dado, koji je navodno i započeo kaugu u opatijskom kafiću. U procesu takozvanoj zločinačkoj organizaciji za Šakotino se ubistvo teretilo Davor Zečević Zec, no ništa nije dokazano. Šejtim Tači izrešetni u srpnju 1997. godine na križaju Selske i Zagorske ulice u Zagrebu. Iako je rekao da će osvetiti Šakotu, netko se očito pobrinio da to ne učini. Izrešetan je hicima iz automatske puške, dok je čekao zeleno svjetlo na semaforu. Nagađalo se čak da mu je Šakota rekao ime svoga ubojice prije nego je izdahnuo. Ubojica je bio na motoru, koji je kasnije pronađen u garaži, koji su navodno koristili pripadnici zločinačke organizacije. Optužnica je za to ubojstvo teretilo Rajka Momčilovića, no ništa nije dokazano. Nebojša Ćuk ubijen je samo dan nakon Tačijevog ubojstva. Njega se povezivalo s automafijom, a ubijen je u svojoj kući u Svetoj Nedjelji, ubojica nepoznat. Mija Tvrdoljak ubijen je u kolovozu 1997. godine na ulici u Kozari Boku. Izrešetan je hicima iz jurećeg automobila samo 100 metara od stana i lokala koji je ondje unajmio. Ubojica i motiv su nepoznati. Mjesec dana prije ubojstva u kante za smeće pored njegovog automobila netko je postavio eksplozivnu napravu.
Omer Zahirović likvidiran je u kolovozu 1997. godine u krevetu u svojoj kući u Dubravi, i to samo nekoliko dana nakon što je izašao iz zatvora. Njegova žena je tada ranjena. Nagađalo se da je motiv ubojstva taj što je Zahirović početkom 90. godina bacio bombu u kockarnicu Joker, čiji je vlasnik bio Zlatko Bagarić. Tada je ranjen Zoran Petrović Ivica, pa se pričalo da je upravo on naručitelj, ako ne i sam egzekutor. Pravosuđe je za to ubojstvo teretilo Gordana Kolarića i Zorana Petrovića Ivicu, no nije bilo dovoljno dokaza. Alberta Burića u ožujku 1998. godine raznijela je autobomba na parkiralištu u zagrebačkom Španskom. Bio je vlasnik kafića Versus. Navodno se bavio iznudama. Burić je inače 1994. godine ranio Zdenka Mamića, a godinu dana kasnije ranjen je u pucnjavi. Navodno se radilo o osveti zbog ranjavanja Mamića. Nikome nije dokazano ni ranjavanje ni ubojstvo Burića. Ante Lozić i Slavko Papić likvidirani su hicima iz Škorpiona u travnju 1998. godine u Osječkoj ulici u Čepinu. O njima se pričalo da su nezgodni kada popiju. Nešto prije nego li su ubijeni, navodno su bili u Zagrebu, te pokušali utjerati dug jednom pripadniku zagrebačkog podzemlja. Bernard Hutinski ubijen je u svibnju 1998. u noćnom klubu Monte Carlo u Čakovcu. Ubijen je za šankom, a ubojica je pobjegao na stražni izlaz i nikad nije otkriven. Da je netko čvrsto naumio riješiti se Hutinskog dokazuje i činjenica da mu je samo 2 mjeseca prije ubojstva postavljena autobomba koja je eksplodirala nedaleko od zgrade varaždinske policije. Čudom je preživio. Godinu dana prije nego li je ubijen, Hutinski je u istom lokalu 14 sati držao kao taoce 3 policajca. Zlatko Bagarić ubijen je u srpnju 1998. godine ispred lokala NK Dubrava. Ubio ga je Lazar Rodić pred policijom, koji je zbog toga osuđen na 3,5 godine zatvora. Ubojstvo neokrunjenog kralja, podzemlja i kuma srbijanskog bosa Ljube Zemunca prethodilo je vrijeđanje i zlostavljanje najstarijega brata Lazara Rodića, u čijem vlasništvu je tada bio klub. S Bagarićem su u društvu bili Nikica Jelavić i Miljenko Žaja Krojf, u koje su također pucali, no bezuspješno. Sudilo se Lazaru, Zoranu i Vinku Rodiću, no osuđen je samo Lazar. Nakon što je Zlatko Bagarić, neokrunjeni kralj hrvatskog podzemlja, skončava u blatu Dubrave, Zagrebom je tekla krv Šobota, Dedića, Džebe. Miljenko Bulić likvidiran je u siječnju 1999. godine iz Škorpiona. Ubijen je u osječkom žutom naselju u Retvali. Kriminalistima je položaj mrtvog Bulićevog tijela govorilo da je pokušao pobjeći egzekutoru, no nije uspio, ali je zato ubojica uspio pobjeći policiji i ostati nepoznat. Navodno je praćen i namamljen u stupicu, te potom ubijen. Hici su ispucani u predjelu vitalnih organa. Pretpostavlja se da je ubijen zbog umješanosti u šverc s automobilima, a spominjala se i njegova povezanost s tajnim službama. Željko Šobot likvidiran je u ožujku 1999. godine na križanju Selske ceste i Tratinske ulice. U njega je ispucan cijeli šažer iz strojnice Ero. Ubijen je navodno jer se previše osamostalio u kamatarenju i poslu su drogom. Nedaleko od automobila kojem su ubojice pobjegli, pronađene su i kožne rukavice na kojima je detektiran DNK Davora Zečevića Zeca. No priča oko ključnog dokaza, odnosno rukavica, zakomplicirala se na suđenju takozvanoj zločinačkoj organizaciji. Tada je naime isplivalo na površinu da rukavice nisu uzete po pravilu struke, što otvara mogućnost podmetanja dokaza. Na tom je suđenju Zeca s ubojstvom Šobota dovodilo u vezu zaštitni svjedok Zoran Miletić, međutim kasnije je promijenio iskaz. Zečević je 2 puta oslobođen zbog nedostatka dokaza.
Ibrahim Dedić, smaknuti u srpnju 1999. godine, kontroverzni vlasnik Promdevi banke, ubijen je ispred svoje zgrade u zagrebačkim Donjim Sveticama. Poznat je po aferi s lažnim slovenskim tolarima, medicinskim i balističkim vještačenjem. Na tijelu je pronađeno 20 ustreljenih prosrednih rana, te jedna rana glave također nanesena hicem. Prema pričanju susjeda, Dedića su dočekala trojica muškaraca, ubila ga i pobjegla crnim BMW-om njemačkih registracija. Pokojni bankar svojedobno je pričao kako su njegovi ljudi lomili prste i davili u bači vode kako bi prisilili dužnike da vrate novac. Dedić je prema pričanjima angažirao ljude koji su likvidirali Željka Šobota jer je on tražio povrat duga. Dedića su potom navodno ubili Šobotovi ljudi radi osvete. Na Makara je pucano i u siječnju 1998. godine, kada mu je metak proslijedio vrat i nanio mu samo lakšu tjelesnu ozljedu. Dedić se vraćao u svome Mercedesu, kojem je upravljao njegov vozač, a nepoznati je atentator na njega tada ispalio 10 hitaca. Niti za pokušaj, niti za ubojstvo nije otkriven počinitelj. Damir Džeba Dado ubijen je u studenom 1999. godine. Pokosio ga je Rafal ispred male kavane. Pričalo se da je ubijen u klasičnoj na Vlakuši, jer je na mjestu svoga smaknuća došao nakon poziva koji je primio mobitelom. Za njega se pričalo da je druker, a sam se hvalio svojim vezama u tajnim službama. Bavio se preprodajom ukradenih automobila koje je odvozio u Hercegovinu. Ubijen je netom prije uhićenja pripadnika takozvane zločinačke organizacije, pa se sumnjalo i da je netko dobro obaviješten odlučio Dževu maknuti prije početka suđenja kako ne bi propjevao. Mladen Muzler smaknut je u ožujku 2000. godine. Prijatelji su ga pronašli mrtvog u njegovom stanu na Peščenici, u kojoj je živio sam. Na njegovom su tijelu uočene višestruke ozljede nanesene vatrenim oružjem. Ubojica mu je spalio i metak u čelo. Policija nije otkrila počinitelja. Nikola Remenarić, likvidiran je u ožujku 2001. godine, ubijen je hicem u glavu, a tijelo je pronađeno na livadi u blizini Jarunskog jezera. Policija ga je imala zbog šverca Rumunja. Godine 1992. Nikola je promijenio prezime. Do tada se prezivao Knežević. Egzekutor nije uhvaćen. Vijeku Sliška smatrala se bosom klana suprotstavljenog ekipi koja je naslijedila Zlatka Bagarića. On i brat Marko ubijeni su u manje od 2 godine. Vijeko Sliško ubijen je u ožujku 2001. godine na Cvjetnom trgu hicem u glavu. Ubio ga je belgijski plaćenik James Kapayi. Pijau je na licu mjesta presudio Sliškov tjelohranitelj Ivica Beretić Rus, dok se još dvojicom osumnjičenih Markom Nikolićem, Markonijem i Samirom Ivoševićem zvanim Lupić pozabavilo hrvatsko pravosuđe. Marko Nikolić u odsutnosti je kao supočinitelj osuđen na 30 godina zatvora, a Ivošević na 20. Vrhovni je sud presudu ukinio i naredio ponovno suđenje. Nikolić je u ponovljenom suđenju oslobođen optužbe da je sudjelovao, jer mu se nije uspjelo dokazati da je na bilo koji način organizirao Sliškovo ubistvo, niti da je bio na mjestu događaja. Veselin Marinov Bugarin ubijen je u svibnju 2002. godine u kafiću MBA. U tog bugarskog tajnog agenta, koji je bio i vojnik Mladena Naletilića Tute, pucao je Vinko Žuljević, klica koji se sam predao policiji. Oslobođen je optužbi jer je na sudu dokazano da je nekoliko hitaca u Marinova ispalio u samoobrani. Marinova se teretilo da je pokret 1998. silovao jednu djevojku prijeteći joj pištoljem koji je imao metak u cijevi. Protiv Marinova su se vodili postupci zbog uvjeravanja neistinitog sadržaja, protupravne naplate i posredovanja u prostituciji. Oslobođen je optužbe za krijumčarenje 4 kg heroina
koji je policija našla u automobilu pored njegovog stana i zapljenila. Utvrđeno je međutim da mu je drogu podmetula policija. Darko Dakić ubijen je u listopadu 2002. godine u Osijeku. Likvidiran je u klasičnoj sačekoši ispred svoje kuće. U njega je iz blizine rafalno ispaljeno 5 hitaca i to u glavu. Bio je vlasnik lanca mjenjačnica. Tog bivšeg boksača povezivalo se sa krim miljeom, a navodno se bavio kamatarenjem nekoliko je mjeseci održao zbog iznude. Ubojica nije otkriven. Vlado Barbarić Pap, hicima iz vatrenog oružja, ubijen je u listopadu 2003. godine u blizini župe crkve Svetoga Petra i Pavla u Osijeku. Izrešeljen je ispred svoga BMW-a, u koji je namjeravao ući s dnevnim utrškom iz svoga kasina u hotelu Central. U glavu i prsa ispaljeno mu je 9 hitaca iz neposredne blizine. Ubojica je pobjegao pred nosem policajcima, jer su bili u ophodnji i čuli pucnjave, ali su mislili da se radi o petardama. Zlatko Prša, koji se koristio i s imenom Zlatko Žoher, ubijen je u prosincu 2003. godine ispred zagrebačkog hotela 1, smaknut je s 2 hica u podiljak. U Sloveniji je svojevremeno bio osumnjičen za šverc ukradenih automobila, ubojica nepoznat. Toni Kasalo, ubijen je u veljači 2004. godine. Kasalovog ubojicu policija je uhitila nakon nekoliko dana. Utvrdili su da ga je ubio njegov poznanik Zoran Grbavac u konobi Gajata u Kraljevićevoj ulici u Zagrebu. Njih dvojice su se posvađali, pa je Grbavac izvadio pištolj i spalio hitac Kasalo u prsni koš. Teško ranjani Kasalo ležao je iz konobe i izašao u Grbavčev auto koji je s upaljenim motorom bio ispred konobe. Vozio je 100 metara, ali je zbog ranjavanja izgubio svijest i udario u ogradu. Grbavac je pješke iz konobe krenuo za njim, a kada je došao do automobila, ranjenoga Tonija Kasala izvukao i ostavio na cesti. Auto je odvezao i ostavio ga ispred svoje kuće, dok je on pobjegao. Uhićen je nakon nekoliko dana. Pero Martić i njegova ljubavnica Jadranka Morić ubijene su u ožujku 2004. godine u jednoj od garsonjera bivšeg hotela Turist u Osijeku. Obavljeno obdukcijom utvrđeno je kako je Pero Martić zadobio 5 prosjeljnih rana u predjelu prsnog koša i trbuha, dok je Jadranka Morić usmrćena jednim hicem u prsni koš. Ivan Budimir izrešetan je u siječnju 2005. godine u Rudešu ispred zgrade u kojoj je živio. Bio je vlasnik kafića Broadway i videoteke, a bavio se posuđivanjem novca na kamatu. Budimir je inače policiji bio poznat kao počinitelj više kaznenih djela s elementima nasilja. Pored tijela pronađene su čahure. Ubojica je nepoznat iako su policiji u nekoliko navrata govorili kako stežu obruč oko počinitelja. Dino Pokrovac, nogometni menadžer, likvidiran je u lipnju 2005. godine. Ubijen je rafalom u klasičnoj sačekuši na stubištu zgrade u kojoj je živio. Ubijen je sa 3 hica u glavu i gornji dio tijela. Nekoliko mjeseci prije ubojstva zapaljen mu je Mercedes, ali je on tada tvrdio da se auto sam zapalio. Imao je bogat splet financijskih aktivnosti od menadžerskog vođenja karijere velikog broja nogometaša preko autopravonce i ugostiteljstva. Davor Zečević Zec, optuženik iz takozvane zločinačke organizacije, likvidiran je u prosincu 2007. godine. Preciznim hicem pogođen je u glavu i na mjesto ostao mrtav. Izdahnuo je na rukama svoje djevojke ispred zgrade u kojoj ona stanuje. Vingo Rodić Bingula, izrešetan je u veljači 2008. godine u kafiću Bugzi u Zagrebačkoj Dubravi. U trenutku pucnjave u društvu Vinka Rodića bila su braća Zoran i Roko i 3 gosta i konobar. Lokar je inače u vlasništvu Sebastijana Rodića. Vinko je pogođen u glavu, vrat i leđa, a braća Zoran i Roko su ga nakon pucnjave autom prevezli u KB Dubrava, gdje je sljedeći dan od zadobivenih ozljeda preminuo. Zanimljivo je da je ubojica u Vinka pucao kroz staklena vrata, a da pritom nitko od prisutnih u lokalu nije ozlijeđen.
Родичи Тилеви Кукуласа и Долбойца, njihovog брата, има веза с обойцем Дарка Багарича. Убойца не е опасен. Zadnje ubojstvo koje je šokiralo Zagreb i Hrvatsku je ubojstvo Vinka Andrejića Čeka, koji je ubijen u klasičnom sačekuću i u sesvetima na pobačku sa aromilitarnim misli. Nepoznati počinitelj, reći kao što ga i prestoje na misli, brutalno pucali i da bi bili sigurni da su uspjeli, egzekutori su završili s picom u glavu, počinu greći nepoznati policiji. Istraga je u tijeku.